U stvarnosti gdje su utrke u naoružanju, činjenica života jednako stalna i prisutna kao zrak koji udišemo. Često možemo vidjeti jednu stranu kako govori drugoj. Što god ti mogao učiniti, ja to mogu puno bolje. Šahed 136 je odgovor Irana na ogromna ulaganja i napredak u ratovanju dronovima na zapadu. Unatoč tome što je sposoban letjeti tisućama kilometara, izbjegavati otkrivanje i isporučivati eksplozivne bojne glave, ovaj dron se najčešće hvali zbog svoje izvrsne isplativosti, jer su oružja koja se koriste za obaranje šaheda obično skuplja od drona koji košta $30.000. To ga čini privlačnom opcijom za svakog ratnog huškača koji želi pokazati svoje zračne sposobnosti. Šahed 136 stekao je reputaciju drona iz noćne more u Ukrajini, jer je uspio probiti ukrajinske linije unatoč tome što je prilično niskotehnološko oružje. Ali je li zaista dobar kao što to tvrde naslovi? Dizajn. Iran je počeo intenzivnije razvijati dronove sredinom 2000-ih, kada je ušao u drugu fazu svog programa dronova. Model 136 je nastavak starijeg i manje razvijenog modela 131. Oba su dizajnirana s delta krilima, što je tehnički način da se kaže da su krila trokutasta i protežu se od središnjeg trupa. Ako se kojim slučajem jedan sruši u vaše dvorište, primijetit ćete 4 peraje straga, po 2 na svakom krilu. Ako vam se ruši u dvorište, možda biste se trebali preseliti. Na krajevima krila pronaći ćete vertikalne stabilizatore krila, što bi se promijenilo u modelu 131. Stabilizatori starijeg modela protezali su se iznad krila, ali stabilizatori modela 136 protežu se i iznad i ispod, što je naravno bolje za stabilnost. Šahed 136 je gotovo u potpunosti izrađen od stakoplastike, ali isto se ne može reći za rusku verziju. Rusija je usvojila ovaj oružani sustav i intenzivno ga koristi u Ukrajini, dok istovremeno prilagođava dizajn prema vlastitim potrebama. Jedna od stvari koju su napravili je da su u šahed koji su označili kao Geran 2 ugradili karbonska vlakna, dok je Geran 1 oznaka za stariji model šaheda u Rusiji. Dakle, i u ruskoj i u iranskoj verziji krila drona su široka 2,5 metra ili 8 stopa i 2 inča, a cijelo tijelo je dugo 3,5 metra ili otprilike 11 stopa i 6 inča, te teži oko 200 kg ili 440 funti. Sama bojna glava čini otprilike četvrtinu težine, a to je zapravo puno teže od većine bojnih glava na lutajućem streljivu. Na primjer, izraelski Harpi ima bojevu glavu od samo 32 kg, dok američki Hero dolazi s bojevom glavom od 4,5 kg. Razlog zašto Šahed 136 ima toliko eksplozivne snage je njegova nedostatak preciznosti, budući da rijetko može pogoditi ciljeve s velikom točnošću. Inženjeri su osigurali da udarac koji isporučuje bude dovoljno snažan i da pokrije dovoljno široko područje kako bi ipak nanio dovoljnu štetu. Smještene odmah iza nosnog konusa koji služi kao aerodinamički pokrov, stvari koje uzrokuju eksploziju drona su tradicionalne rasprskavajuće bojne glave, kumulativne bojne glave i termobarične bojne glave. Rusi su međutim promijenili formulu, jer Jaren 2 može sadržavati do 90 kg bojne glave, što gotovo udvostručuje količinu eksplozivnog streljiva i znatno poboljšava razorne učinke. Prema nekim izvješćima, Rusija je također počela puniti svoje bojne glave šrapnelom od Wolframovih kuglica, slično kao bojne glave GMGM-LRS koje se koriste s višecijevnim raketnim sustavima M217 koji su u upotrebi diljem svijeta. Ovo je relativno nova vrsta streljiva koja može nanijeti štetu velikom području eksplodirajući oko 10 metara iznad tla, prekrivajući područje stotinama tisuća sitnih Wolframovih i raketnih fragmenata. Ovo je zastrašujuće oružje protiv pješaštva, jer bojeva glava od 90 kg može sadržavati gotovo 200.000 Wolframovih fragmenata. Ruska proizvodnja ovog drona potpuno je neovisna o Iranu, a osim što su napravili izmjene na bojevoj glavi i samim materijalima koji se koriste za njegovu izradu, napravili su i izmjene na elektronici. Ovim dronovima ne može se upravljati daljinski i svi njihovi ciljni koordinate unaprijed su određene. Obično Šahed 136 koristi navigacijski sustav poput GPS-a za navigaciju, ali ruska verzija drona koristi ruski GLONASS navigacijski sustav, koji je, jednostavno rečeno, ruska verzija GPS-a. Također su uveli Comet, satelitski navigacijski modul i najsuvremeniji sustav protiv ometanja, koji potiskuje ometanje satelitskog signala. Godine 2024. ukrajinske snage su srušile Geran 2 koji je imao Starlink sustav kako bi osigurao internetsku povezanost u ukrajinskom zračnom prostoru. To je vjerojatno učinjeno kako bi se održala stabilna video veza u stvarnom vremenu. Povrh toga, unaprijeđena verzija drona pojavila se u Ukrajini tijekom ljeta 2025. godine, a uključivala je infracrvenu kameru i ugrađeno računalo koje je omogućavalo obradu videa i autonomno lociranje ciljeva. Sva ta poboljšanja napravljena su samo na dronovima proizvedenim u Rusiji.
Iranska verzija Shaheda još uvijek ima inercijski navigacijski sustav bez izvještaja o autonomnim sustavima navođenja, kamerama, tehnologiji protiv ometanja ili streljivu s Wolframovim kuglicama. Jedna od rijetkih identičnih stvari koja se nalazi i u ruskoj i u iranskoj verziji drona je motor. Obje koriste MD550 motor s dvokrakim propelerom koji osigurava domet od najmanje 2000 km, a u nekim slučajevima i 2500, što je oko 1600 milja. A kreće se maksimalnom brzinom od 185 km na sat ili 115 milja na sat. Rad financija. Sada dizajn Shaheda 136 izvanredan je u jednoj stvari, a to je povrat ulaganja. Iranu izrada jednog drona košta između 10 i 30 tisuća dolara, a 2022. godine prodali su ih Rusiji na pune kamione za 193 tisuće dolara po dronu. Što je očito prilično lijep profit. To jest, sve dok Rusija nije počela proizvoditi vlastite dronove, koji koštaju između 30 i 80 tisuća dolara, što je značajan porast ukupnih troškova, ali nešto što je razumljivo s obzirom na mnoga poboljšanja koja su ruski inženjeri napravili na početnom dizajnu. Za usporedbu, krstareće rakete i taktičke rakete, koje često imaju iste mogućnosti dugog dometa, imaju cijene koje dosežu do 3 milijuna dolara, a ta razlika u cijeni je najjača točka cijelog programa Shahed 136. Treba istaknuti da te iste rakete u potpunosti nadmašuju Shahed 136. One su mnogo brže i puno ih je teže presresti, a često nose i 10 puta veće bojne glave od Shaheda. No Shahed je u konačnici dizajniran za precizne udare na male ciljeve, a ne za uklanjanje čitavih brda s krajolika. Istovremeno, Shahed 136 je puno lakši za upotrebu i manje logistički zahtjevan, posebno kada je riječ o lansiranju. Dakle, imajući to na umu, Shahed 136 nudi mogućnosti dugog dometa po pristupačnoj cijeni, što je idealno za manje razvijene zemlje koje žele malo osvajati, ali si ne mogu priuštiti logističke i materijalne troškove zaista skupih krstarećih projektila. U ekonomskom ratu korisnik Shaheda 136 obično će završiti dan s debljim novčanikom nego korisnik protuzračne obrane i prijenosnih sustava protuzračne obrane. Cijene Mempeca kreću se od najmanje 20.000 do 100.000 dolara, dok zrak-zrak i zemlja-zrak projektili, koji se također mogu koristiti protiv Shaheda 136, rijetko koštaju manje od 100.000 dolara. To čak ne uključuje cijenu operativnih platformi, radara, nadzornih postaja i naravno osoblja koje upravlja tim postajama. Sve veća upotreba dronova stavila ih je u središte vojne strategije, a prema proračunskoj teoremi, visokotehnološke radnike mogu nadmašiti jeftino oružje niske tehnologije ako ih ima dovoljno mnogo. I to svakako izgleda kao ruski plan s njihovim Geran 2 dronovima, jer su se obvezali proizvesti više od 6.000 njih u pokušaju da iscrpe ukrajinske financije. Učinkovitost u borbenoj povijesti. Dakle, najpoznatija upotreba Shaheda 136 je naravno u Ukrajini, gdje je korišten i još uvijek se koristi u trenutku snimanja za razne svrhe. Iako je Shahed 136 relativno jednostavna i gruba bespilotna letjelica, ona ipak predstavlja dosta izazova za obrambene snage. Primarna svrha Shaheda 136 je naravno uništavanje nepokretne neprijateljske infrastrukture i osoblja, a nikada se ne koristi protiv pokretnih ciljeva zbog nedostatka preciznosti. Ruske snage ih također koriste za testiranje snage ukrajinske protuzračne obrane prije lansiranja mnogo snažnijih projektila. Shahed 136 se lansira s tračnice s jednokratnom raketom pričvršćenom na dron za početni dio poljetanja. Mogu se lansirati vrlo brzo, a lansirna rampa je vrlo jednostavna za postavljanje u stražnji dio običnog pikapa, što čini cijeli oružani sustav izuzetno mobilnim. Nekoliko Shaheda može se lansirati istovremeno s nekoliko lansera, što omogućuje formiranje rojeva, a to je bila jedna od metoda na koju se Rusija oslanjala kako bi nadvladala ukrajinsku obranu. Još jedan problem s kojim se suočavaju ukrajinske snage je teškoća u lociranju mjesta lansiranja. Do trenutka kada protuzračna obrana shvati da im prijeti opasnost, lansirna platforma se već premjestila. Otkrivanje nadolazećih Shaheda također je izazov, jer su programirane putanje leta ovih dronova vrlo nisko iznad tla, što ih čini nemogućima za uočiti na radaru, a istovremeno povećava izdržljivost, što znači i duže vrijeme leta. Kopnene obrambene snage ih teško mogu otkriti, pa je oslanjanje na zračne snage bilo logičan izbor za Ukrajince, ali ne s puno uspjeha. Jedan ukrajinski pilot MiG-29 rekao je da dron na radaru izgleda slično jatu ptica, a ukupna stopa presretanja varira između 65 i 85%, što znači da Ukrajina još uvijek nema način da potpuno osigura svoj zračni prostor protiv Shaheda. Jedan način koji je dao pozitivne rezultate bio je jednostavno oslanjanje na opažanja. Građani Ukrajine koriste aplikaciju za prijavu opažanja dronova i iako svjedočenja očevidaca mogu biti nepouzdana,
To je svakako bolje nego ništa. Dvojica inženjera razvila su učinkovitiji način, dokazujući da je rat zaista katalizator ljudske domišljatosti. Mnogi vojnici su izvijestili da, iako termalni potpis Shaheda ne može otkriti njegovu lokaciju, dron je i dalje prilično glasan, a vojnici ga mogu čuti kako dolazi s velike udaljenosti. Korištenjem otprilike 10.000 mikrofona, čije se cijene kreću od samo $4 do $500, i umrežavanjem preko računala pretvarajući podatke u planove leta, ukrajinske snage uspjele su improvizirati akustičnu alternativu radaru. Nazvan Nebeska tvrđava, sustav je bio toliko učinkovit da je američka vojska pokazala interes za njegovo usvajanje i daljnji razvoj, budući da je ukupna vrijednost iznenađujuće učinkovitog sustava manja od vrijednosti para Patriot projektila. Čini se da je otkrivanje Shaheda 136 teže nego njegovo obaranje. Ukrajinski vojnici izvijestili su da se dron može oboriti vatrom iz lakog naoružanja, što dokazuje da nije dobro oklopljen, ali čak je i najboljim strijelcima teško pogoditi dron koji leti iznad njihovih glava brzinom većom od 100 milja na sat. Ukrajina posjeduje rakete R-73 s navođenjem na toplinu i R-27R s poluaktivnim radarskim navođenjem, koje su logične protumjere protiv Shaheda. Međutim, obje imaju određene probleme. R-73 ne može zahvatiti cilj unutar oblaka, a R-27R zahtjeva opasno blizak prilazak. Ukrajinski zrakoplovi mogu ih oboriti samo po danu, koristeći svoje topove od 30 mm, što je najsigurnija metoda. Ipak, čak i tada, sam zrakoplov može biti oboren. To se dogodilo jednom pilotu u listopadu 2022. godine, kada je Shahed 136 eksplodirao blizu njegovog MiG-29 i geleri su uništili kokpit. Pilot je uspio iskočiti, ali zrakoplov je izgubljen, a zrakoplovi su zaista skupi. U nekim slučajevima, ako se Shahed dovoljno približi civilnim područjima i pilot ga uoči, pilot neće ni otvoriti vatru iz straha da ne našteti civilima. Umjesto toga, obavijestit će protuzračnu obranu o nadolazećoj prijetnji i prepustiti im da sruše dron. Čak i kada se to dogodi, uvijek postoji opasnost od krhotina, uključujući bojnu glavu koja može pasti na naseljena područja i ozlijediti civile, što znači da čak i u svojoj propasti Shahed može nanijeti potencijalno ozbiljnu štetu. Općenito govoreći, najučinkovitiji sustavi oružja protiv Shaheda 136 su raketa SA-8 Stari pouzdani, ZSU-23-4 i njemački Flak-Panzer Gepard samohodni protuzračni top. Prema ukrajinskoj obrambenoj taši, u Sjedinjenim državama, ovo oružje se pokazalo izuzetno učinkovitim. Ali ako se uzme u obzir omjer cijene i učinkovitosti, slika se mijenja. Mitraljez DŠK pokazao se kao najisplativiji način borbe protiv Shaheda. Meci kalibra 12,7 mm više su nego dovoljno snažni da probiju lagani oklop drona. Kako bi ostali učinkoviti noću, ukrajinski operateri opremili su svoje mitraljeze termalnim kamerama ili u nekim slučajevima reflektorima, slično kao što su protuzračni topovi radili tijekom Drugog svjetskog rata. S vremenom je Ukrajina prešla na korištenje dronova za presretanje protiv dronova Shahed. Točni modeli i specifikacije tih dronova su povjerljivi, kako bi se spriječilo da ruske snage dodatno prilagode svoje dronove za njihovo suzbijanje. No, u ljeto 2025. godine izvješteno je da je 9 od 10 dronova Shahed koje su oborile ukrajinske snage zapravo oboreno ovim dronovima, koji su sada postali glavno oružje protiv Shaheda u njihovom arsenalu. Unatoč tome što ukrajinske snage pronalaze načine za otkrivanje i obaranje Shaheda, ti dronovi i dalje pronalaze načine za probijanje ukrajinske obrane, a metoda leži u brojnosti. Kao što je ranije spomenuto, Shahedi se često lanciraju u rojevima i bez obzira koliko su operateri protuzračne obrane vješti, ako je previše ciljeva na nebu, neki od njih će proći kroz kišu metaka i protudronova, dosegnuti svoj cilj i detonirati. Prijavljeno je da je Rusija lansirala više od 2600 Shahed 136 dronova na Ukrajinu tijekom šestomjesečnog razdoblja u 2024. godini. Iako je Ukrajina presrela i uništila 80% njih, neki su ipak prošli jednostavno zbog zakona velikih brojeva. Ako je početkom 2025. Rusija lansirala u prosjeku 140 Shahed dronova svaki dan, oni koji su probili ukrajinske linije dokazali su da rojni napad i dalje donekle funkcioniraju. Dakle, da odgovorim na današnje pitanje iz naslova, je li Shahed 136 dobar? Pa sve što trebate učiniti je pogledati krajnji rezultat. Na početku ruske upotrebe ovih dronova tijekom invazije na Ukrajinu, ukrajinski proračun uvijek je završavao u minusu. Shahed 136 je u početku uspješno izbjegavao otkrivanje, a čak i kada je Ukrajina razvila načine za njegovo otkrivanje, oružje korišteno za njegovo obaranje bilo je skuplje od samog drona. Nakon dovoljno pokušaja i mnogo pogrešaka, Ukrajina je ipak pronašla isplativ način za obaranje Shaheda, koji doduše još uvijek nije savršen, ali je i dalje uglavnom učinkovit, jer obara većinu Shaheda lansiranih na zemlju koja se brani. I imajući to na umu, te sjećajući se da su ti dronovi vrlo jednostavni za lansiranje i nevjerojatno jeftini za proizvodnju,
Možemo reći da su se zapravo pokazali dobrima, sve dok se koriste u rojevima. Ali obrambene snage, bez obzira tko one bile, uvijek će na kraju pronaći isplativ način da ih sruše. Ali ovo nije kraj priče, jer su se u Ukrajini nedavno pojavili novi dronovi, nazvani Shahed 238, koji naizgled nadmašuju starije modele. I naravno, analizirat ćemo to u videu čim bude dostupno više informacija. I time, hvala vam što ste gledali.